Kada je prije 15 godina pronašao partituru Jele, tadašnji učenik iz Čepina znao je da je pronašao veliko kulturno blago. Zaista kada sam to pronašao nisam vjerovao da će ikada doći ovaj trenutak da ćemo Jelu ugledati u Osijeku. Vuk Ognjenović, koji godinama radi na ponovnom otvaranju profesionalnog baletnog ansambla, kaže da je ovo njegov projekt života. Slušajući tu glazbu sam shvatio da to moramo, možemo i hoćemo. I evo ja se nadam da smo i napravili jedan zapravo mega projekt. Ne samo za Slavoniju, za Osijek, za Osječko-baranjsku županiju, već dakle, to je na razini države. Dakle, ovo je od nacionalnog interesa. A partituru je za orkestar raspisao maestro Vladimir Piskunov, očaran glazbom koja je nastala u isto vrijeme kada su stvarali primjerice Čajkovski i Brahms. Bela Adamović sve zna tih autora, kako to piše, kako to mora biti napisano, kako balet mora biti napisan. U tomu i čarobnost, ako mogu to reći, vrlo profesionalan skladatelj. Iz originala su preuzeti likovi, a neki su, poput Vilenjaka, dodani. Iznimno je važno što je na pozornici uz goste soliste mnoštvo osječkih baletnih umjetnika koji predano čuvaju tu granu umjetnosti. Mi imamo tu čast da je nastao na našim područjima i da radimo na tome. Mislim da je to svakako velika važnost za našu baštinu, jer upravo ovaj balet se sastoji od elemenata iz slavenske mitologije, iz neke naše starije povijesti koja je, ja mislim, uvijek atraktivna. Jako puno smo se potrudili, svi smo svim srcem sudjelovali i sve svoje dali. Osječka je praizvedba u cijelosti novo uprizorenje, jer ima posve novu dramaturgiju, režiju i koreografiju. Energija i entuzijazam koji je prate mogli bi je odvesti na brojne pozornice u Hrvatskoj i izvan njezinih granica.